Tek trendovi, 3D printanje, relativno nova tehnologija koja se uvodi u masovnu proizvodnju jer predstavlja jeftiniji i brži proces same proizvodnje. Datafikacija, tehnološki trend koji mnoge aspekte našeg života pretvara u podatke. Pojednostavljeno i ukratko rečeno, stvara podatke svaki put kada razgovaramo na pametnim telefonima, gledamo video ili prođemo kraj sigurnosne kamere. Virtualni ured, digitalna replika tradicionalnog ureda smišljena kako bi stvorila transparentnost i jednostavnost u komunikaciji i suradnji. Pruža tvrtkama kombinaciju usluga, prostora i tehnologije, bez da snose troškove najma. Takvi uredi nemaju fiksnu lokaciju, a zaposlenici rade s drugih lokacija i različitih država. Chatbot, računalni program koji automatizira proces komunikacije s korisnikom. Aplikacija koja obavljuje automatizirane zadatke, simulirajući ljudski razgovor putem glasa ili teksta. Primjer toga su oblaci chata u kojem korisnici na nekoj stranici ili aplikaciji mogu postaviti pitanje u kojem chatbot daje automatske odgovore. Na taj način simulira ljudski razgovor. Ne koriste svi chatbot AI, međutim, većina modernih chatbotova koristi neki oblik AI tehnologije. Ali Europski parlament je prvi na svijetu izglasao zakon o umjetnoj inteligenciji i tako ispisao povijest. Novi zakon zabranjuje primjenu umjetne inteligencije koja narušava privatnost ljudi, poput društvenog vrednovanja građana. U novom je zakonu propisano i kada se u kojem slučajevima identifikacije umjetne inteligencije smije koristiti.